Maca papučarica. Maca papučarica je priča o jednom selu i ljudima koji su živjeli u malim ljupkim kućicama, a najviše od svega voljeli su sklad i red. Djeca iz tog sela bila su obučena u čiste i speglane košuljice svakakvih različitih boja, a na nogama su nosile crvene i plave papučice. Ali iako su živjeli u savršeno uređenom selu, djeca su često bila jako neuredna. Nikada nisu pospremali svoje papučice na mjesto, pa su ih ujutro tražili ispod kreveta, pod stolom, iza peći, iza drveta, u košari za rublje ili u džepovima kaputa. Zbog toga su djeca često kasnila na doručak, a ponekad i u školu, što bi jako ljutilo njihove roditelje. Kada je jedno jutro mali Ivica krenuo potragu za papučama, nigdje ih nije mogao naći. Nakon duge potrage, mama mu ipak rekla da ih je odnijela Maca, jer ih nije pospremio na svoje mjesto. Maca papučarica. I sva ostala djeca, Slavica, Tonček, David, Marko, Ivan, Igor i Anita, su tražili svoje papučice. Da, ali sva djeca su i dalje dobila isti odgovor. Vaše papuče, djeco, je odnijela Maca, Maca papučarica. Tužna djeca su bosonoga sjela na doručak, popila svoje mlijeko, a kad je došlo vrijeme za polazak u školu, svi su bosi pred vratima svojih kuća čekali. Počeli su skakutati s noge na nogu, jer im je bilo hladno i kamenčići su ih pikali, te su morali pričekati izlazak sunca kako bi se napokon malo pot ugrijao i da mogu krenuti prema školi. Svu djecu je zanimalo gdje je Maca odnijela njihove papuče, pa su krenuli u potragu za Macom papučaricom. Tražili su Macin dom, hodali su među visokim drvećem na kojima su bile raspjevane ptice na granama. Odjednom su našli jednu lijepu bijelu kućicu nasred šume. Imala je crveni krov i prozore pune mirišljavih ruža. Djeca su došla do vrata kućice i pročitala veliki natpis na kojem je pisalo Maca papučarica. Tu je ona doma. Maca papučarica im je otvorila vrata i pustila ih u svoj uredan, ali skromni dom. Čim su djeca ušla, odmah su primijetila da Maca ima u svom domu velike police pune urednih i novih i različitih papuča, na kojima su bile uredno posložene dječje papučice. Djeca su se oduševila time, kako li je sve uredno i čisto složeno. Maca je tada rekla, draga djeco, neka svatko uzme svoje papuče s police. Ali djeca ih nisu mogla prepoznati, jer sad su one bile čiste, zakrpane i oprane. Trebalo je vremena da svako pronađe svoje oprane, čiste i uredne papuče. Jedino male Luka nije mogao pronaći svoje papuče, pa se jako rastužio i umalo zaplakao. Maca papučarica ga je utješila i rekla je da će mu sašiti nove papuče čim padne prvi snijeg. To obećanje čula je druga djevojčica, pa je i ona htjela nove papuče. Tada su sva djeca zamolila Macu da i njima sašije nove papučice. Maca papučarica imala je jako meko srce i jako dobru volju i jako je voljela djecu, pa ih nije mogla odbiti. Zato im je svima obećala nove papuče. Luk je odlučila sašiti nove papučice koje će dosezati sve do njegovog malog ležnja. Slavici je sašila papuče lijepe kao u njene mame, a Tončiću papuče bez gumbića, jer ih je on stalno gubio. Maca se potrudila svakome napraviti papuče koje im najviše odgovaraju i kojima se najviše veseli. Čim je pao snijeg, Maca papučarica je počela raditi papuče za djecu. Svaku papuču obilježila je čarobnim žigom i tako ih je učinila još udobnijim i čarobnijim. Znala je da će to biti najljepše papuče koje će djeca ikada vidjeti, ali se je pitala hoće li ih onda djeca pospremati prije spavanja. Zato, djeco, i vi lijepo pospremite vaše papuče poslije spavanja i čuvajte ih, da ne bi sa bosim nogicama išli po hladnom podu.
Papuče nas čuvaju, a maca papučarica dok vi spavate uvijek negdje gleda nečije tuđe papuče. Da li su sretne, spremljene i oprane. Zato, djeco, i vi prije spavanja pospremite vaše papuče i redovno ih čistite